Dobrodošli u Teamwork 2, europsku inicijativu posvećenu borbi protiv seksualnog uznemiravanja na radnom mjestu. 13 partnera iz 6 zemalja Europske unije udružilo je snage kako bi ojačili međuagencijsku suradnju i razvili lokalne, nacionalne mreže koje doprinose prevenciji i smanjenju problema seksualnog uznemiravanja na radnom mjestu. Teamwork 2 temelji se na uspjehu početnog europskog projekta Teamwork s ciljem stvaranja kulture nulte tolerancije prema seksualnom uznemiravanju. Ova inicijativa ima za cilj poboljšati zaštitu osoba koje su preživjele seksualno uznemiravanje i osnažiti njih i svjedoke da prijave problem stvaranjem novih, široko dostupnih usluga. Seksualno uznemiravanje je raširen i nedovoljno prijavljen oblik rodno uvjetovanog nasilja. Može se dogoditi svakome, bez obzira na spol ili položaj, i ima trajne negativne učinke na one koji ga dožive. Kroz ovu inicijativu usmjereni smo na podizanje svijesti među zaposlenicima, osnaživanje poslodavaca, povjerenika za zaštitu dostojanstva radnika i radnica, stručnjaka za ljudske resurse i menadžera za prepoznavanje, sprječavanje, prijavljivanje i učinkovito adresiranje te kažnjavanje seksualnog uznemiravanja. Putem radionica, treninga, nacionalnih linija za pomoć, modula e-učenja i drugih resursa, Teamwork 2 oprema organizacije alatima koji su im potrebni za poticanje sigurnog radnog mjesta punog poštovanja. Bilo da ste osoba koja je preživjela seksualno uznemiravanje na radnom mjestu ili svjedok koji želi prijaviti slučaj, stručnjak za ljudske resurse ili poslodavac koji želi spriječiti seksualno uznemiravanje na svom radnom mjestu, možete kontaktirati Help Desk, vašu liniju za pomoć i podršku. Zajedno možemo stvoriti radno okruženje u kojem se svi osjećamo sigurno, poštovano i cijenjeno. Pridružite nam se u našoj misiji borbe protiv seksualnog uznemiravanja na radnom mjestu. Pomozite nam stvoriti kulturu nulte tolerancije prema seksualnom uznemiravanju na radnom mjestu. Posjetite našu web stranicu kako biste saznali više i uključili se.